Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da će putovati u Tursku gdje će razgovarati sa predsjednikom Turske Recepom Erdoganom i bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem. Razgovarat će o odnosima Srba i Bošnjaka, to jeste o odnosima pravoslavaca i muslimana. Vidjet će kako to u budućnosti mogu zajednički sagledati, kazao je Vučić. Istakao je da će sa Erdoganom razgovarati i o bilateralnoj suradnji Srbije i Turske. Dodao je da svakako ne očekuje da će to biti sasvim lahki razgovori, ali da mu je uvijek lakše kada nije domaćin. To će praktično biti treći susret predsjednika Srbije i Turske za manje od godinu dana. Posljednji put Vučić je Turskoj boravio prošlog jula, kada se sastao sa Erdoganom i učestvovao na 22. svjetskom naftnom kongresu u Istanbulu. A turski predsjednik je u Srbiji boravio 4 mjeseca kasnije, u oktobru prošle godine, kada je, pored Beograda, zajedno sa Vučićem posjetio i Novi Pazar. Portparol predsjedništva Turske Ibrahim Kalin je novinarima u Sarajevu kazao da Turska nastoji povećati broj investicija u regionu Zapadnog Balkana te poboljšati bilateralne odnose koji su već dobri, uključujući i Srbiju. On je podsjetio da je između Turske i Srbije potpisano više od 20 sporazuma i to će, kako je kazao, biti prilika da se razgovara o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Portparol je istakao da je očuvanje trajnog mira i stabilnosti na području Balkana od izuzetne važnosti i da Turska ne želi vidjeti bilo kakve etničke tenzije, dodao je.